tumačiti isključivo kroz perspektivu odnosa Srbije i Hrvatske. Mislim da, da je to između ostaloga pitanje političkih odnosa u samoj Srbiji. Ali, gledajte, mislim, građanke i građani Republike Srbije moraju, kao i njihove političarke i političari naravno, moraju odlučiti što oni žele, kakva Srbija zemlja želi biti i onda prema tome postupiti. Ovaj period dugi razgovora s Europskom unijom i napredak u tim pregovorima moram priznati da djeluje iz ove perspektive pomalo obeshrabrujuće, ali ne trebamo odustati od toga da govorimo da je naravno Srbiji mjesto u Europskoj uniji, da želimo potaknuti Srbiju da napravi te iskorake prema vladavini prava, prema slobodama medija. To je važno, mislim, Hrvatski je interes apsolutno da Srbija postane zemlja koja može biti punopravna članica Europske unije. Pregovori Srbije s Europskom unijom traju već 10 godina. U 10 godina, skoro 10 godina, u tom periodu Srbija je zatvorila samo dva poglavlja. Mislim da ako Srbija ima ozbiljnu želju pristupiti Europskoj uniji, da je krajnje vrijeme da pokažu, da naprave neke konkretne korake prema tome, a odnos prema hrvatskoj manjini je samo jedan od tih aspekata. Treba vidjeti što Tomislav Žigmanov isto kaže, on je puno govorio o napadima na hrvatsku manjinu, nitko se ne bi trebao oglušiti na te stvari, a najpozvaniji su reagirati upravo dužnosnici institucija Republike Srbije. I to ne vidimo.